Iz Stuttgarta idemo put Minhena, gdje je protekli tjedan održan sajam hrvatske knjige. Svoja djela široj publici predstavilo je čak 20-ak hrvatskih autora. Sa sajma izvještava Dejan Đukić. Prvi sajam knjiga u Minhenu okuplja ljubitelje hrvatske pisane riječi iz cijele Njemačke i šire. Cilj mu je promovirati hrvatsku književnost, povezati autore i čitatelje, te stvoriti novi kulturni prostor u kojem knjiga ima posebno mjesto i daleko od domovine. Cilj je bio jednostavno stvoriti jedan most kulture između naših domovina Hrvatske i Bosne i Hercegovine sa Hrvatima koji žive u Minhenu. Projekt je bio poprilično zahtjevan, imamo 22 autora. Pa to znači zapravo jedan glas iz hrvatskog iseljeništva, zato što hrvatski autori u hrvatskom iseljeništvu nisu dovoljno zastupljeni u domovini, ne čuje se njihov glas, pa je evo ovo na neki način naš glas. Pa svakako da je to korisno, lijepo je čuti i vidjeti druge književnike i njihova djela, pa vjerojatno će netko nešto i pročitati i kupiti knjigu. Svi se slažu da je ovakav sajam itekako potreban, a nada je da će prerasti u lijepu tradiciju. Prvi je, ali kako mnogi kažu, sigurno ne i posljednji. Hrvatska knjiga u Minhenu napokon na svom mjestu.